Draga braćo i sestre u Kristu, dragi naši prijatelji koji nas redovno pratite na ovom YouTube kanalu Istraživača Biblije u Hrvatskoj. Dobrodošli svi na ovaj današnji biblijski studij. E, nastavljamo dalje sa našim proučavanjem. E, dakle, još uvijek smo na uvodu u sedam truba. E, danas razmatramo peti i šesti redak, znači otkrivenje osam reci pet i šest. I tu čitamo. I uze anđeo kadionik, napuni ga s ognjem sa žrtvenika i baci na zemlju. I nastadoše glasovi i gromovi i munje i potres. I pripraviše se zatrubiti sedmorica anđela sa sedam trubalja. Uh, mi smo kada smo razmatrali redak četiri jučer to bili spomenuli, ako se sjećate u našem proučavanju. Da se Isusova prava steče na njegovom žrtvom, prvo koriste za razvoj njegove, njegove crkve. Uh, prema drugom redu, poruka crkvi će se čuti u širem opsegu jer su glasnici dobili trube međutim trube neće biti priznate od strane društva što će onda zahtijevati da na kraju ovog doba to je sad naše vrijeme Isus preusmjeri autoritet kojeg on ima zbog svoje žrtve i on uh, onda će dakle uh, koristiti svoje moći da sudi uh, mislimo na nominalno kršćanstvo da mu sudi šaljući destruktivne elemente koji rezultiraju kontroverzama izvjesnim tvrdnjama onda zasljepljujućim bljeskovima istine i revolucijom. Pokazavši dva uh, načina. Uh, na koji znači je namjeravao upotrijebiti ono što je stekao svojom žrtvom. Isus sada upućuje Ivana da se vrati na temu koja je dakle s kojom on je započeo u, u drugom retku. Jel? Koja je tu uvedena u drugom retku. Dakle, sedam anđela sa trubama da bi se taj narativ sad mogao dalje nastaviti. E, Vidite, takva ta kon, konstrukcija nije ništa neobično za otkrivenje. Imamo, ja sam to mislim čak i spomenuo, bio primjer u 12. poglavlju otkrivenja. Imamo redke 6 i 14, pa onda najzgled ispada kao da se radi o dva bijega žene u pustinju, a zapravo se ne radi, jel? nego samo takva konstrukcija također je slično isto postavljanje scene za sedam pošasti ovo dakle sad ovdje o čemu govorimo tih sedam truba znači postavlja pozornicu ili scenu za sedam pošasti sedam posljednjih pošasti jer pokazuje da sedam truba neće preobratiti svijet, ni uništiti stari poredak. Znači, bit će potrebno još nešto. Um, I također imamo potvrdu za to, jer tu se govori: vidite, o. Znači, ognjem koji kad je napunjen, kaže redak peti napunjen sa ognjem sa žrtvenika i kaže bače na zemlju, vidite. E, znači, e, bit će bače na Babilon tijekom žetve evanđelskog doba. E, to je vrlo slično tekstu iz Ezekijela 10, redak 2. Smo su drugačiji termini korišteni. I ova opcija ima također lijep paralelizam sa uvodom u sedam pečata to su, to su bila poglavlja četiri i pet koja smo proučavali e, tako isto imamo jel e, prikazane rezultate jel e, nakon otvaranja pečata šesti redak čitamo kaže i pripraviše se zatrubiti sedmorica anđela sa sedam trubalja Dakle, to ovaj šesti redak u biti nastavlja tamo gdje je završio drugi. Rekli smo da su reci od 3 do 5 za, u zagradi da nas pouče ovim stvarima o kojima smo govorili ovih dana, kad smo proučavali te redke. Tako da redak 6 treba čitati kao proširenje redka 2. Čitanje redka dva a zatim redka 6 bez ovoga između ima savršenog smisla. Međutim, ipak mi trebamo ove informacije koje su umetnute u recima 3 do 5 i nama je drago što su nam te informacije date. Presedan za ovaj oblik, ovu ili konstrukciju, rekao sam to prije, je, je uspostavljen u otkrivenju 12, reci 6 i 14. Znači između redaka 6 i 14 je dano dosta detalja, isto. Ali nas 14. redak vraća tamo gdje smo bili u redku 6. Tako da se priča nastavlja, ali sa više detalja. Imate isto još jedan primjer te konstrukcije. U otkrivenju 14, reci 8 i 13 redak 13 je u biti skakanje natrag na redak 8, kako bismo ustanovili datum za riječ od sada. E, ali, dakle, ovi reci e, između, znači oni e, su... E, mimo išli taj datum. I to je, vidite, ovoga priroda isto ovoga sa teksta od otkrivenje 8, reci 2 do šest. Jel? Znači, sedmorica Anđela sa sedam trubalja pripremili su se da za trube. Naravno, svaki u svom vlastitom redoslijedu i vremenu, kao što je i vidljivo u dakle, i e, narativu koji je evo u nekoliko poglavlja pred nama evo hvala vam na pažnji ovoga neka gospodin doda sve blagoslov na misli koje smo i danas razmatrali naravno nastavit ćemo i dalje s ovim našim biblijskim studijem